Pa evo, danas ja bih prvenstveno čestitao i zahvalio se svim pokroviteljima koji su se uključili u ovu današnju akciju, koji su omogućili da danas svi Riječani i svi koji danas budu u Rijeci uživaju i u bakalaru i u svemu što su spremili. Prvenstveno bih se zahvalio svim ugostiteljima koji su to spremili, ali normalno bez pokrovitelja, bez grada, turističke sveučilišta u Rijeci toga ne bi bilo. Tako da evo, svima hvala i vjerujem da će svi danas biti zadovoljni i uživati u svemu. Mislim, kao i svake godine, evo, pripremili smo u ove predbožićno vrijeme puno tih tradicionalnih jela koja se jedu upravo na današnji dan u ovo vrijeme. Evo, iza mene je vrlo ukusan bakalar kojeg je pripremio studentski centar sa kojim po prvi puta surađujemo ove godine i evo, mogu reći da ćemo ih koristiti u buduće jer je bakalar stvarno izvrstan. Već tradicionalne ribice, ima tu i bakalara na bijelo, ima i nešto vina, dakle evo, za svakoga po nešto, za one koji su malo brži i spretniji mogu probati sve tri delicije dok ne nestane. Do sad sam probao, dakle, ovaj bakalar na gulaš, izvrstan je, sad idem dalje na ribice i bakalar i bijelo, ali koliko ja vidim po reakciji ljudi, zadovoljni su i lijepo je ovako provesti ovaj blagdanski dan u zajedničkom druženju i marendi na korzu. Ja mislim da i na ovaj način želimo pokazati koja je uloga i značaj sveučilišta u Rijeci i koliko je važno da sveučilište, lokalna samouprava, u našem slučaju naravno prije svega grad Rijeka, nastupaju zajedno prema svojim građanima i prema mjestima gdje se trebamo izboriti za financiranje, za naš razvoj, za razvoj nove industrije, za nova radna mjesta. Nitko to ne može sam, zajedništvo je užasno važno, a ja mislim da je naša posebna odgovornost, dakle, i sveučilišta i grada kao velikih organizacija, da zajednički probamo nastupati i zajednički promišljati, što mi već i radimo, i mislim da se to već i vidi na rezultatima u gradu i razvoju našeg sveučilišta. U ovom slučaju su naši ljudi iz studentskog centra, dakle našeg restorana u kampusu, pripremili ovaj bakalar za građane, da prije svega pokažemo kvalitetu naših kuhara i onog što nudimo studentima, jer ovo sve ovdje što mogu naši građani probati, u stvari imaju naši studenti u svojim redovitim obrocima koje dobivaju na kampusu. Od svih bakalara koje imam prilike probavati, naročito u ovo doba kada se događa puno toga, ovo je meni najbolji. Dakle, prvo, ne štede na bakalaru, dakle, ima puno bakalara, ima dosta ulja, vjerojatno nije zdravo, ali jako ukusno i otprilike odgovara onom ukusu koji mi imamo na ovim našim prostorima mediteranskom. Šteta što nema bakalara na blanko, jer je on isto tako izvrstan. Nije jako masan, ali je opet bogat sa bakalaranom, jako je dobar i svima koji budu imali priliku, pozivam da probaju to. Naši kuhari koji to rade u studentskom centru su odlični.